Još jednom čvrsto jamčim, neću se odmaknuti od vas, neću se odmaknuti od naroda, bit ću među vama, slušat ću vas, tražit ću od vas da mi dajete ideje, tražit ću da mi pomognete, jer jedino zajedno možemo Hrvatsku izvući iz krize. I zato ponovno pozivam sve, i oni koji su dali glas meni, i oni koji su dali glas drugima. Idemo se ujediniti, zajedno možemo puno bolje, idemo za bolji život u boljoj Hrvatskoj. Hvala vam! Što reći, dame i gospodo? Neka joj je sa srećom Kolinda Grabar-Kitarovic, prva hrvatska predsjednica! Imali smo napornu kampanju, imali smo sučeljavanja, imali smo međusobno oponiranje, ali demokracija je pobjedila. Gospođa Grabar-Kitarovic je pobjedila u demokratskoj utakmici i zato još jednom čestitam. Istina je, razlika među nama je vrlo mala, ali to je bit demokracije. Bit je demokracije da onaj ko dobije više glasova nosi pobjedu.